Dobar dan i dobrodošli u moj kutak. Danas pravimo rolac sa bananicama i keksom. Ovdje smo pripremili jedan list oblatne koji nam je ostao od ranije. Sad ćemo iskoristiti sve. 250 g šećera, 100 ml vode, 200 g margarina, 300 g mljevenog keksa, 2 kašike kaka i bananice. Vidjet ćemo koliko ćemo potrošiti. Ja sam jedno pakovanje od 300 g. Jednu posudu dodamo vodu i šećer i stavimo da to prokuha. Spremili smo čistu krpu koju ćemo natopiti vodom i staviti oblatnu da se omekša. Stavili smo čistu krpu, sad zamotamo. Dok ovo sve pripremimo da... Nakon što se šećer otopi, dodamo margarin, na listiće smo ga izrezali. Sad sačekamo da se sve otopi. Ovdje smo pripremili čoko bananice koje ćemo izrezati i staviti u smjesu. Nakon što se margarin otopio sa šećerom, sad ćemo dodati u to mljeveni keks, 300 g. To ćemo promiješati da se sjedini. I dodajemo 2 kašike kakaa. I to promiješamo. Sada ćemo ostaviti malo da se prohladi, da nije ovako topla, pa ćemo dodati sjeckane banance. Nakon što se oblatna omekša, da ne bi previše se omekšala, da možemo samo saviti, odmotamo iz krpe i spremna je za saviti rolat. U smjesu dodamo bananice koje smo sitno isjeckali. Našu oblatnu koja je omekšala stavili smo na list papira za pečenje i sad ćemo rasporediti smjesu preko cijele oblatne. Smjese ima dovoljno. Lagano pritisnemo da se smjesa rasporedi. Sad stavljamo čoko bananice na početak smjese. Kod mene je to stalo 3,5 čoko banance. I lagano savijemo rolat. Rolat je savijen, sad ćemo ostaviti par sati u frižider da se dobro ohladi i nakon toga spreman je za rezanje.
Na kraju rolat s bananicama je spreman za posluživanje. Do sljedećeg videa želimo vam sve najbolje i šaljemo puno pozdrava. Ostanite i dalje s nama i pratite kanal Moj kutak.